Strategija Europske unije za Jadransko-Jonsku regiju ima 4 stupca, a to je plavi rast, povezivanje regije, kvaliteta okoliša te održivi turizam. Ovdje je izuzetno važno da je oformljen naš nacionalni koordinacijski odbor Vlade Republike Hrvatske, odlukom Vlade Republike Hrvatske, gdje je ministarstvo naša ministrica vrlo angažirana. Imali smo prvu sjednicu nedavno, a sad ćemo imati drugu sjednicu i gdje se očekuje tu koordinacija. Ovom prilikom ravnateljica Centra za razvoj poduzetničkih kompetencija za zemlju Jugoistočne Europe istaknula je da je Republika Hrvatska izrazito zainteresirana podržati sve aktivnosti vezane uz prvi prioritet Europskog akcijskog plana za razvoj poduzetništva 2020, a to je jačanje kapaciteta ljudskog potencijala za poduzetništvo i jačanje poduzetničke kulture, gdje Republika Hrvatska i strateški ulaže u SECEL kao jedan od centara najbolje prakse u EU i na svijetu. Na panel diskusije oko plavog rasta profesor Slapničar prezentirao je projekt BlueNet kojim je došao do studije koja bi trebala biti osnova za daljnje odvijanje projekta. To je studija pod nazivom State of the Art, gdje smo upravo nastojali utvrditi sve male tvrtke, velike tvrtke koje su na tom području, znači ajmo reći plavog rasta, nekakvi dokumenti koje su države donijele, znači administracija i što se tiče samih sveučilišnih ustanova, znači akademije, znači što i na tom polju se radi u smislu tog plavog rasta. Države sudionice strategije ujedno su i države Jadransko-Jonske inicijative, Hrvatska, Italija, Grčka, Slovenija, Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Albanija, koje za krajnji cilj imaju poboljšati stratešku regionalnu suradnju.